Advent na infopunktu privukao brojne građane. U sklopu Adventa na infopunktu svoje proizvode predstavljaju obiteljsko poljoprivredna gospodarstva Zaprešićkog kraja. Do 12. prosinca izloženi su proizvodi udruge Marija Gorička Zipka, za koje su građani pokazali interes. Sad za ove adventske dane ljude interesiraju ovi proizvodi koji su momentalno izloženi od udruge iz Marije Gorice, koje ujedno i prodajemo po promotivnim cijenama. Svakodnevno po 3-4 ljudi izrazi zadovoljstvo time da smo postavili ovakvu vrstu proizvoda na naš info punkt, ne samo zbog činjenice da to mogu kupiti, nego da nekako dobije ta kućica nekakvu svoju estetiku za ove adventske dane. Što ste kupili? Paprenjak. Vidit ćemo kakav ima okus, je li to nešto domaće i tako. I kako vam se sviđa ovaj božićni infopunkt? Zgodno je. Ajde, recimo da ima neki originalan izgled ovako, dosta zgodan. Od 12. do 18. prosinca na infopunktu će biti predstavljeni proizvodi od meda obitelji Berislavić iz Luke, a od 18. do 19. te od 22. do 24. prosinca OPG Salopek Vinka, jabuke, jabučni ocat i rakija. Sva obiteljsko poljoprivredna gospodarstva s područja Zaprešića i okolnih općina mogu se i dalje prijaviti za sudjelovanje sa svojim proizvodima. Od 17. prosinca prvi put u Zaprešiću bit će održan program Božić na šetnici uz brojna događanja. 17. prosinca dolazi veliki grijani šato, dolazi program izvođača kakvi na srce želi. Boris Čiro Gašparac, Duško Lokin, Žana Marija Lalić, rock bendovi, pop bendovi, savski valovi, tamburaši, čudo od programa. Uglavnom od 17. prosinca sve do 1. siječnja i doček nove godine prvi put u Zaprešiću na ovome prekrasnom trgu. Centar za mladež Zaprešić poziva djecu i mlade grada Zaprešića da sudjeluju u projektu Zima u Zaprešiću, koji obuhvaća razne radionice i igre, te na taj način kvalitetno provedu svoje slobodno vrijeme školskih praznika. Radionice će se održavati od 27. prosinca do 8. siječnja, a prijave se zaprimaju do 15. prosinca. Sve radionice za korisnike su besplatne. 9. prosinca u Gradskoj knjižnici Ante Kovačića održat će se književna tribina na kojoj će gostovati književnica Ivana Simić-Bodrožić. Početak tribine je u 19 sati. 10. prosinca u Gradskoj knjižnici Ante Kovačića u sklopu tribine Svakodnevica gostovat će novinar Krešimir Mišak, koji će tom prigodom predstaviti svoju knjigu Sretan vam kraj svijeta kakvog ste poznavali. 11. prosinca s početkom u 13 sati u Zaprešićkoj kuglani odigrat će se uzvratna utakmica osmine finala Champions lige. Kuglački klub Zaprešić ugošćuje mađarski Zalaegerszeg. 11. prosinca u pastoralnom centru Župe Marije Kraljice Apostola od 13 do 19 sati održat će se božićni sajam. 11. prosinca u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešiću u 19 sati na rasporedu je koncert iz ciklusa Zaprešićki glazbeni salon. Zagrebački kvartet s gošćom Idom Gamuli na glasoviru održat će koncert Mala noćna muzika.